Ćao Vera, ovo da ti pokazujem moj novi album, moj album Zaga i Filip. Ovo je Filip, vidiš, Zaga. I ovo je Zaga u Turskoj. Ovo putuje avionom. Ovo je u Legogradu. Ovo je gliterasta sličica. Ovo je Filip gliterasta sličica. Ovo je Filip i Zaga. Ovo je da su bili u Legogradu. Ovo je u muzeju iluzija i ovo je kad su bili u posjetu nekom kraju. Muzeju Sahara. Sada ćemo stranu. Ovo su negdje, Vera ne znam gdje, ali ovo je Filip. Ovdje mi fali, vidiš još jedan dan da bi skupila cijelu sliku. Ovdje su na brodiću. Ovdje je Zaga nešto fotografiše. Ovdje je Zaga kod fontane. Ovdje je Filip u piramidi. Ovdje je Zvone kako beš u Mađarskoj. Ovdje su u Francuskoj. Vidiš ova gliterasta gdje drže slajm ovaj mić. Ovo je Filip gdje drži slajm. Zaga gdje drži slajm. I ovo je jedna veoma cijela slika. Ovo je slika Filipa, Zage kako pravi žmureći slajm. Ovo je Filip kako drži slajm, Gobna slajm i Filip gliterasta sličica. Ovo je Zaga, gliterasta sličica. Ovo je isto neka posljedica sa punim slajmovima. Ovo su Zaga i Filip, ovo je posljedice dve sa najgorim slajmovima. Ovo mi fali još jedan da bi dobila. Ovo je isto govno. Filip, gliterasta sličica, Zaga opet slajmom i Filip. Krećemo sa životinjama. Mi fali još jedan da bi skupila sliku. Ovdje je Filip na plaži leži sa psom. Ovdje je Zaga. To je Zaga. Ovdje je Filip sa leom. Ovdje je Filip sa nekom vranicom i to gliterasta. Ovo je Leo. Ovo je Zaga sa očicom kačom. I ovo je Zaga sa očicom kačom. Ovo je Zaga s nekim pufnastim zekom i to gliterasta. Okrećemo stranu. Ovo je Filip sa slunkom. Ovo je Filip sa malim Leom u čoše. Ovo je cijela slika, samo mi fali još jedan delić. Ovdje je isto Filip. Ovdje Micini mačići. Sofijini. Ovdje je Sofija. Ovdje Zaga i Filip nešto plešu. Ovo je Zagina neka kućica i ovo akvarijum. I ovo je ribica. Prelazimo na čudne slatkiše. Ovo je Filip sa lizalom i Zaga sa sladoljedima. Filip čudne slatkiše i Zaga ima svoj čudne slatkiše. Zaga gliterasta čudne slatkišima. Filip i Zaga. Filip kako je? Ovdje Zaga. I tu Filip sa njegovim plavim jezikom. Ovdje Filip, vidite, sa čudnim slatkišima. Tu i tu Zaga. I imamo još Zaga i Filipovu albuma. Vera. Ovo je isto. Ovo je Zaga ili gliterasta sličica. Ovo je isto neka sa slatkišima. I ove tri, vidiš? Ovo je jedna cijela slika koju sam sakupila. Imamo i ovu ovdje, a i ovu ovdje. Vidiš? Utajno sa aferom. Vidiš koliko je stranica ostalo. I još imamo ovako. Vidiš? To je Zaga, Saga, Saga, Zaga. S drugu stranu nešto kućice spušta Boba. Zagini prelepi nozi i ovdje isto neke sličice. Ne može se pokazati. Tu mi fali još jedan deo da bi skupila cijelu. Ovdje je Zaga. Zagine neke kolekcije. I ovdje imamo mali poni i te dole. To da vidim da si igra pokazati poster.
Ovdje je cijela slika Zaginog vjenčanja, vidiš? Ovdje imamo 3 dole, ovakve lepe sličice. I ovdje skoro po cijelu stranu fali mi samo ova. Ja već sa vjenčanjem je posebno gliteraca. Ovdje mi fali još jedan deo. Ovo su u nekoj džungli, vidiš? Ovo je Zaga. Imamo dole gliterac, Zaga Filip. Ovo su Zaga Filip su na ljuljašci. Ovdje imamo Filip gliteraca. Moram brzo. Ovdje imamo ovo, vidite? Vidiš? I ovdje zadnje ova. Sad ću ti pokazati da su najpitanije poster. Vidiš? Poster. Bežemo sad. Ovoga prva sličica. Zaga i Luna. A druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, osma. Ovoga prva, druga, treća, četvrta, peta. Ovdje nema. Saga, vidiš. I Filip. Raskrižamo i postavce od daljine. Vera, vidimo